Na političkog terena, na zdravorazumski, na dobrokomšijski, onda imamo situaciju u kojoj ne pokušavamo naći razlog zašto nešto ne može, nego tražimo načine kako nešto može. Dom naroda je danas pokazao da to može, jednoglasno. I ja im se na tome zahvaljujem i želim da što prije bude u skladu sa poslovnikom zakazana sjednica, gdje će i u drugom čitanju potvrditi ovaj zakon. Ja ću poštivati svaku njihovu odluku i iskreno se nadam da će ona ići u korist komšija i prijatelja, i rodbine, svakog poslanika iz bilo kojeg dijela Bosne i Hercegovine, nevezano koji je entitet, koji narod i koju stranku podržava.